Poštovani gledatelji, Dubrovnik TV Neta, sinoćnja sjednica 17. po redu gradskog vijeća završila je na pomalo iznenađujući i neočekivani način. Gradonačelnik Mato Franković je nakon sata i pol rasprave o prodaji komada zemljišta na Gorici Svetoga Vlaha povukao tu točku sa dnevnog reda, stoga danas o tome i o još nekim temama razgovaramo sa predsjednikom gradskog vijeća i potpredsjednikom gradskog odbora HDZ-a, gospodinom Markom Potrebicom. Dobro nam došli. Hvala lijepa na poziv. Evo, zapravo jučerašnja sjednica nam je nametnula ujedno i prvu temu za razgovor, iako smo ga mi dogovorili nekoliko dana prije. Stoga recite mi ovako, je li vas iznenadio završetak sjednice gradskog vijeća i je li ovo zapravo bio jedno uspješno razmontiranje postupanja HDZ-a oko te prodaje, a sve zapravo što je napravila oporba u gradskom vijeću? Nije, ja to ne bih tako rekao, pa da, mene nije iznadilo postupanje gradonačelnika, jer ja gradonačelnika znam dugi niz godina. U onome trenutku kad su neopravdano pojavila sumnja i neke optužbe oporbe za nekakvo pogodovanje, gradonačelnik je djelovao vrlo jasno i to je otklonio. A u pozadini priča je vrlo jednostavna. Vi ste imali jednu usku parcelu uz obuhvat ceste, napravljen je projekt, ta cesta je proširena do maksimalnog razine ceste, napravljena je pješačka staza i ostao vam je jedan okrajak koji u gornjem dijelu tog okrajka ste mogli parkirati nekih par vozila. Pojavio se investitor koji je poželio, ajmo to tako reći, inicirao kupnju tog zemljišta koje realno vrijedi u konačnici samo njemu. I provedena je procjena, definirana je cijena koja nije mala. Ukupno na tom projektu koji bi se razvio tamo, grad Dubrovnik osim prodaje, koja je negdje do, ajmo reći, cca 2 milijuna kuna, tu bi bilo neko komunalno doprinosa, možda još 3,5 milijuna kuna. U prihod grada Dubrovnika bi po tom transakciji bio 5 milijuna kuna za zemljište, odnosno za okrajak zemljišta od buduće rekonstrukcije ceste i šetnice, koja u funkciji ne može služiti realno ničemu, osim par parkirališta. S obzirom da se oni mogu na dodatnim lokacijama lako nadomjestiti, a više nikad tu zemlju ne možete ostvariti ukupni kumulativni učinak 5,5 milijuna kuna s kojim bi recimo kupili zemlju na Pobrežju koja nije građevinska, gdje radimo projekte stanogradnje, ja sam osobno držao i držim danas da je to jako dobar posao. Međutim, kad su se pojavila sumnja, a s obzirom da je gradonačelnik izuzetno moralan i ne želi da bilo kakva sumnja, uopće neke priče, kuloari kreću, on je rekao pa ja tu nemam nikakvi interes. Ja sam htio napraviti dobar posao za grad i točku je povukao. Inače, da smo mi točku htjeli izglasati, ako ste primijetili u raspravi, mislim ne da smo imali samo ruke HDZ-a, imali smo ruke i naših koalicijskih partnera, kao po raspravi o očekivanoj DDS. Mi smo imali dovoljno ruka za to provesti. Međutim, mi ne želimo vodi grad da se može ostaviti bilo kakva crna sumnja. A kažem, na građanima je da procjenu je li ovo što je jučer bilo 5,5 milijuna kuna koje smo sad izgubili uspjeh ili neuspjeh povlačenju točke. Ja držim da je neuspjeh. Je li možemo očekivati da je s ovim ova točka i prodaja tog dijela zemljišta zauvijek izbačena sa rasprave i gradskog vijeća ili će se na tome ustrajati na nekoj od sljedećih sjednica? Pa valjda je jasno da mi imamo ruke. Da smo mi na ničemu htjeli ustrajati, mi bi jučer donijeli odluku. Ne bi protezali kao odluku, kao nekakvu žvaku. Gradonačelnik jučer donio odluku, pokazao je kolegama i kolegicama vijećnicima koji su mu išli putirati pogodovanje, da mi u tome ne sudjelujemo. Jer vi se sjećate vremena kad su odluke preglasavane. Ne. Znači, ako kolegice i kolege drže da to nije dobro i žele stvoriti neku aferu koju nema, mi u tim stvarima ne sudjelujemo. Ja ponavljam i dan danas. 5,5 milijuna kuna koja smo mi izgubili kao grad odlukom, znate što će se u konačnici dogoditi sa dijelom tog zemljišta? Ja i vi smo živi pa ćemo vidjeti. Na preostalom zemljištu investitor će izgraditi neke zgrade. Na tom okrajku ceste će stanari tih zgrada bespravno, ponavljam, bespravno koristiti to gradski okrajak zemljišta. I neće biti nikakve koristi niti za okolne stanare, niti za građane grada Dubrovnika. Grad ne može to urediti pa tu uzimati recimo što novac od parkinga? Ali to je toliko uska. Znači, ako imate 700 metara, to vam je dužimice dugo. Vi ne možete, kad napravite trotoar, vi ne možete dozvoliti da preko tog trotoara cijelom dužinom ide, jer bi vozila trebala biti na budućem trotoaru. Znači, vrlo dobro, ono jučer je bilo tako paušalno ocjenjivanje
i mogu reći apsolutno nestručna kako se želi producirati aferu da mi nešto pogodujemo. Iz tog razloga je gradonačelnik povukao. Ne zato što vjerojatno i on misli, jer on misli isto kao i ja da je to inicijalno dobra stvar. Ali kad vam se nešto ispolitizira, da vas ide neko optuži da nekome pogodujete, onda u to priča staje. Priča staje jer kome bi mi danas argumentirano mogli nacrtati projekt da je to sve u redu. A pazite, jedan večer bila, kaže jedan kolega vijećnik, stari iskusni, vi ste nas doveli u zabludu. Pa čitajte materijale. Da, ali argumenti se tu od oporbe zvučali poprilično utemeljeni i zbilja izgleda da je u petom mjesecu vijećnik o kojem govorite, gospodin Vido Bogdanović, zapravo postavio sumnju zašto se izglasalo dizanje toga da je to zapravo javni put. Ne, ne. Morate definirati, znači, vrlo jasnu stvar. Utvrđen je koridor CST po GUP-u grada Dubrovnika. Mm-hmm. Napravljen je projekt. Napravljen je lokacijska dozvola. Sve je bilo na gradskom vijeću. Ako kolega koji je bio gradonačelnik ne razumije materijale koje je dobio, onda treba tražiti stručnu pomoć. Ali svi ti materijali, objašnjenje i pismo namjer investitora, jučer je bilo u materijalima, znate, to je bilo važno reći. Niti jedan dokument, niti namjera, niti inicijativa, od koga je došla, sve ste vi jučer imali u materijalima. Ali i cijelu kronologiju. Znači, nije se radilo apsolutno nikakvo prikrivanje bilo čega, niti je postao bilo kakvi razlog da bi se to radilo. Ja vam govorim, inicijalno razmišljanje je bilo, okrajak ceste, dovoljno tako, bez obzira što je 700 kvadrata, jer govorimo o velikoj dužini, okrajak ceste koji u konačnici neće služiti ničemu, efektivno za građane u javnom interesu, bi se prodao za 2 milijuna kuna, u prihodovalo se komunalnog doprinosa, ukupno bi cijela kumulativna sredstva bila negdje oko 5,5 milijuna kuna i taj novac bi se uložilo. Ja vam dolazim... Zašto se s materijalima čekalo toliko dugo da se zapravo formalni, da samo reću dan reću prije? Nema formalnog razloga. Znači, materijali su kad su bili završeni, su došli u petak u službu gradskog vijeća. Nažalost, nismo ih uspjeli u tijekom radnog vremena poslati po kuriru kao što obično radimo. Materijali su došli u ponedjeljak, dan prije sjednice gradskog vijeća. Radi se od nekakvih 15 listova. Ne postoji i kronološki uredno složeno. Prema tome, niti ta točka, niti milion drugih točaka dolaze na isti način. Ne dolaze na klupu. Sad da smo mi to stavili na klupu, pa neko nije mogao pročitati, onda bi taj argument stao. Valjda su vijećnici sposobni od ponedjeljka pročitati, odnosno dan prije sjednice od četvrtka, ispričavam se, pročitati desetak listova papira. Vratimo se malo unatrag i recimo da je bivši gradonačelnik išao donijeti ovu odluku koju ste vi danas donijeli, kako biste se vi kao opozicija prema toj odluci postavili? S obzirom, ako izuzmemo to da opozicija uvijek protiv prijedloga, je li u nekako načelo ne podržava prijedloge, može politizirati, sa ovim argumentima ja bi osobno podržao tu odluku. Jer ja vam kažem što je ja vam se ponašam po pitanju odlučivanja ili u tvrtki gdje sam ravnatelj ili u gradu Dubrovniku onako kako bi se postavilo da je to moje i da sam ja doma. Tako su mene učili. A u mene vam je nekako u obitelji da se zemlja ne prodava. I onda uvijek lako stoji. Osim u slučaju ne daj Bože bolesti ili ako time stvaraš dodanu vrijednost. Moje promišljanje je bilo da je 700 kvadrata, opet ponavljam, okrajka koji će se bespravno koristiti od strane budućih stanara te zgrade koji će svakako nastati u dijelu koje je neosporno vlasništvo tog investitora, vrijedi par tisuća kvadrata zemlje na Pobrežju koja je zelena, koju ćemo prenamijeniti upravo za naše sugrađane, za razne modele stanogradnje i nekakve javne sadržaje. Nema grad neograničena sredstva. Mi se ponašamo cijelo vrijeme kao pijani milijunaši, pa ćemo mi milijone dijeliti. Moramo ih uprihodovati. Mi smo to mogli prodati sad, ili nikad u budućnosti to neće nikome vrijeti. Pratite sjednice gradskog vijeća. Mi smo niz prodali do 100 kvadrata, 150 kvadrata bez ikakve rasprave ikome u ljudima u postupcima legalizacije i te stvari. Ovdje zapravo je oporba upozorila na način, oni to smatraju pogodovanjem i to su argumentirali. Zapravo da je sve završilo i prije nego što je došlo na sjednicu gradskog vijeća. Izveli su tu kronologiju, dakle, od te ceste, dizanja toga da je ona javno dobro, javna cesta, pa do toga zapravo da će raspisivanje natječaja biti čisto pro forma, budući je logično, jeli, da će taj investitor koji uputio vama pismo namjere ujedno biti i kupac. Pod A, nije nikad dignuta javna cesta.
Znači, cesta koja je sad tamo je definirana GUP-om. I niko ne može dignuti odlukom gradskog vijeća bez izmjena GUP-a. Dapače, učinjen je korak više. Sukladno GUP-u je cijeli koridor ceste napravljen projekt i lokacijska dozvola. Što znači da bi konačno onaj dio grada dobio krasnu šetnicu, javnu rasvjetu, cestu normalnih dimenzija. I kad bi se to sve napravilo, ono što bi ostalo, a nije dovoljno najvećim dijelom čak ni za parking vozila, ne možete vozilo, možete jedino bi ga mogli staviti, ali ne možete neograničeno pro trotovaru voziti, to je javni natječaj ponuđen u prodaju. Prvi korak je napravljen u 5. mjesecu, utvrđivanjem statusa puta, a drugi korak je jučer gradonačelnik povukao točku. Sve, da ste vi bili na mjestu gradonačelnika Mate Frankovića, biste li vi postupili isto kao i on? Pa ja to ne znam, jer ja nisam na njegovom mjestu, ali podržavam njegovu odluku. Mislim da bi postupio isto kao i on, jer je naš nulti stav, znači temeljni stav, bilo kakve sumnje na bilo kakva pogodovanja, bilo što otklanjamo. I nismo željeli dozvoliti oporbi da je producira aferu. Bez obzira što smo u tom trenutku imali 16 ili 17 ruka u gradskom vijeću grada Dubrovnika za donijeti tu odluku, jer su ti ljudi razumjeli o čemu se radi. Ali je li već došlo do afere? Ne. To što neko viče, kako vam rekao, pa vi ste jučer imali nebulozni izjave po pitanju neki drugi tema preuzimanja zasluga za terminal u Gružu, neki su nešto pisali ili nekoga sazivali. Ma dajte, molim vas. Znači, politika je ozbiljna stvar, upravljanje gradom je ozbiljna stvar. Mi iza naših odluka stojimo. Znači, gradonačelnik jučer donio odluku da povlači točku dnevnog reda. On je jedini ovlašteni predlagatelj po pitanju te točke i tu je legitimna situacija. Je li čitav HDZ stoji iza te odluke gospodina Mata Frankovića? Pa mi sve odluke donosimo sukladno stranačkoj proceduri ili na predsjedništvu ili na gradskom odboru. A sad je li pitate je li svaki član nas je 1500 stoji za svake odluke koje mi donesemo? Naravno da ne. Ali postoji nešto se zove interstranački izbori. Znači, bilo bi iluzorno očekivati da svaku odluku podržavamo svi. Jer je, ja bi se neka naši pokaže umro drug Tito u prošlo vrijeme komunističke partije, ako neki moji prijatelji koji su bili dio niti tih vremena kažu, znaš, ali u nas isto bila demokracija. Prema tome, stranačka tijela, ako me to pitate, stoji za te odluke gradonačelnika neosporno. Evo prvi ja kao potpredsjednika i drugi kao potpredsjednik. Dakle, ovo nije bio nikakav kamen, nekakve smutnje u odnosima između vas i gospodina Mata Frankovića, budući da ove glasine o kojima se i moglo nešto čuti jučer na sjednici gradskog vijeća, govore o tome zapravo da ste vi gurali taj projekt, ujedno da ste i jedan od bili zainteresiranih za taj stan. I ujedno ću vas odmah pitati koliko ima istine u tome da je projekt radila dogradonačelnica gospođa Orlanda Tokić? Ja pa da ne znam da projekt postoji, znači u tome dijelu. Jer sam nije zainteresirana, ja imam stan. To je druga stvar vrlo bitna. A treća stvar, ako me pitate li ja znam vlasnika projekt gradnje, odnosno Primorje gradnje, znam. To je gospar Konjuh, mislim da ga svi u gradu znamo. Znači, otac naše proslavljene tenisačice, u ostalom iz Dubračkog primorja, kojeg ja naravno poznam. Jer sam ja na neki način zlopotrebio svoj položaj ovlast, zvao nekoga za nešto ili guro njegov projekt? Ne. Je li smatram da je taj projekt dobar i opravdan po pitanju financije grada Dubrovnika, onda ću vam reći da. Malo ću se vratiti na ove sukobe interesa. Naime, i na naš mail je u zadnje vrijeme bilo nekoliko upita zapravo je li gospođa Tokić u sukobu interesa, ukoliko bi se otkrilo da njena firma, jer ona je zapravo volonter, mislim da se to tako zove, nije dobro službenik grada Dubrovnika, nego radi dobro, na ugovor. Ona je dužnosnik grada tako Dubrovnika je sa zakonskom mogućnosti da nema zasnovan radni odnos tako u puno je vremenu, nego tako može raditi posao. Tako je, rad ima svoju tvrtku koja je prešla pod vlasništvo njenog muža, sve je sukladno zakonu, ali kako biste reagirali na primjer da ona sa pozicije dogradonačelnice zadužene za taj resor otkrijete zapravo da se ona bavi i svojim privatnim poslom? Dajte, prema tome, prije nego što je gospođa Tokić ušla u uopće priču o svom kandidiranju, ona je za sebe imala profesionalnu karijeru. Na osnovu te kvalitetne profesionalne karijere i profesionalnog života u ostalom dobila priliku voditi jedan zahtjevni gradski resor. U njeznoj firmi ima par zaposlenih, nije normalno očekivati niti tražiti, jer mi uvijek tražimo najbolje da ih, trebali bi tražiti najbolje da ih stavimo
u poziciju javne funkcije, a ne neke koji su nesposobni. Nama je valjda kao društvu dosta nesposobnih. I ona je sukladno zakonu tvrtku prenijela, sami ste rekli, na svog supruga, na svoga supruga. I vjerujte mi, ja s gospođo Tokić surađivam malo prije izbora, odnosno trenutka kad je na javnom natječaju u zajednici ponuditelja njezina tvrtka dobila sukladno zakonu, javnom otvorenom postupku, vođenje projekta studentskog doma. I mogu vam reći da sam, pošto mi je otac građevinar, mogu reći, jedan dobar dio života okružen ljudima iz građevinskog sektora. Ja nikad nisam upoznao moralniju i odgovorniju osobu od gospođe Tokić i ima moju punu podršku za obavljanje svoje dužnosti, jer sam uvjeren da u bilo kojem trenutku nije prekoračila nešto što bi dovelo u sumnju njezin rad. Ali da demistificiramo njezine ovlasti. Ona ne sudjeluje, niti je ikako nadležna za poslove izdavanja primjerice građevinskih dozvola. Ona stil ne radi. Ali kad bi me pitali primjerice bi li bilo meni normalno da ona njezin ured crta neki gradski projekt, naravno da ne. Kad bi me pitali bi li bilo normalno da ona obavlja nadzor ili vođenje nekog gradskog projekta, ja bih vam rekao naravno da ne. I siguran sam da to njoj nikad ne bi palo na pamet. Ali ako me pitate ili gospođa treba prestati živjeti, ili ona može raditi, voditi projekt, ili bi ona sad trebala, zašto je postala zamjenica gradonačelnika, otkaza ugovor sa učilištem i kaže gospodo, ja nisam više voditeljica projekta. Dakle, ona još uvijek radi, kao mislim da ima konzultantske neke usluge prema izgradnji studentskog doma ili... Ne, ne, ne. Gospođa, konzultantske? Nema konzultantske. Aha. Znači, sukladno zakonu i europskim projektima, mi smo morali spisati natječaj za formalnog voditelja projekta. Ja sam voditelj projektnog tima sveučilišta u ime investitora. Gospođa Tokić, odnosno zajednica ponuditelja gdje je njezina firma bila jedna od ponudljenih subjekata, ona je bila ispred njih nominirana kao voditeljica projekta, je na javnom natječaju pobijedila eminentne hrvatske firme, znači dala najnižu cijenu što je nama odgovaralo i savjesno obavlja svoj posao. Što znači da koordinira aktivnosti na gradilištu i ima puno povjerenje, mogu reći mene osobno i sveučilišta po pitanju svoga posla. I sve one stvari koje su nama kao investitorima možda nejasne ili nas treba neki način zaštititi, ona je, ja moram reći tako, naš glas u svemu tome. I to je sve definirano zakonom. Znači, ni tu nema bilo sukoba kakvih interesa nikakvih. Ma nema apsolutno ničega, jer ako govorimo o tome ko donosi odluke, onda je to, naravno, ja kao voditelj projektnog tima i naravno iznad mene rektor kao šef sveučilišta, a njezina uloga je definirana zakonom. I zna se što točno radi. Ali nikako nema sukob interesa, čini se što ona u gradu, pa radi taj projekt. Ili radi projekt, recimo, nadzora vaše obiteljske kuće koja se može raditi u gradu. Znači, ti nema sukob interesa. Mislite da se ne koristi taj utjecaj zapravo tako visokog gradskog dužnosnika u ostvarenju nekih dozvola i sličnih stvari? Ja to nisam primijetio, mislim da je to otegotna okolnost. Možda vam to čudno zvuči, ali budite uvjereni kad gradski službenik dobije neki projekt koji je za vas, recimo za vašu obiteljsku kuću ili moju ili neku drugu radila gospođa Tokić, upravo iz toga što je ona izložena javnosti, tu vam se upale svi mogući reflektori jer se to temeljitije gleda, jer niti jedan gradski službenik, pa nismo mi tamo doveli sad primjerice, uzeli smo ured za izdavanje građevinske dozvole, tamo su svi ljudi isti. Pa neće niko profesionalno sebe dovesti u pitanje da nešto dozvoli zamjenici na, kao, ajmo reći tako, projektantu nekakvog projekta. Budite u to sigurni, a ono što ja znam je sigurno da to nije nikakva prednost. Odnosno, čak sam uvjeren reći i nedostatak, jer vam niti jedan ozbiljni poduzetnik ne voli radi kad su reflektori stalno mogu upaliti. Što se dogodilo u vodovodu? To je zapravo nekako dogodilo. Je član uprave dao mailom do duše, nije išlo protokolarnim nekim putom, zapravo ostavku na mjesto člana uprave i gospodin Ćosić također ima svoju privatnu tvrtku. Je li to bio sukob interesa i što se tamo dogodilo? Nekako je neki, kao da je zavjet šutnje oko toga. S obzirom da vodovod, odnosno ja kao predsjednik gradskog vijeća nemam nadležnost na trgovačkim društvima, ali naravno imam određene informacije koje naravno mogu podijeliti. Informacija koja je došla do mene je da je gospar Ćosić podnio ostavku zbog narušenih odnosa unutar uprave.
sve drugo je sve špekulacija, ovo je mali grad, pa se odmah pričaju razne priče. Ja o tim pričama ne znam ništa. Znam da je gradonačelnik zatražio dokaz od jednog oporbenog vijećnika koji je klevetnički govorio o gospodaru Čosiću i te materijale nije dobio. Ali koliko ja znam, nije to razlog, nego činjenica da je gospodin Čosić podnio ostavku. Tako sam ja informiran i ta ostavka je, naravno, ne možete nekoga prisiliti da obnaša dužnost i to je to. Nema nikakve afere tu. Ali gospodin Čosić je ostao u Vodovodu i što to znači uopće narušeni odnosi u upravi Vodovoda? Što to znači? Da, pravo kažem, ne znam. Ja ne sudjelujem nikad u tijelima u kojim imate ono dvoglave, troglave uprave. Mm-hmm. Nisam pristaša takvih stvari, pa vam ne znam što znači ti narušeni odnosi. Sustave koje ja vodim se jasno zna hijerarhija. Ili sam u vertikali ispod, ili sam iznad, ali se hijerarhija zna. Znači, ne mogu komentirati što znači njihovi narušeni odnosi, ali gospa Čosić i prije radi u Vodovodu, imaju takav ugovor, vratio se na neko radno mjesto koje ne znam. Ja gospara Čosića, ako me to pitate, privatno ne znam, ne pijemo kave, mislim da nismo u životu možda jednu kavu nekom sastanku popili. Tako da, stvarno nisam dobra adresa za pitati detalje. Dobro, evo kad smo na Vodovodu i jedna lijepa vijest, to je da je pročistač konačno u nekakvoj funkciji puno i čeka se uporabna dozvola, ili teško tako? Teško je opisati koliko truda, energije i angažmana je gradonačelnik osobno, pa gospođa Tokić, pa uprava Vodovoda na čelu sa gospodarom Matušićem uložila da bi nešto što je bilo krenulo skroz krivo izvučeno, jer se toliko puta građanima najavljivalo da svi jedva čeka kad će to krenuti. Znači, da sad provedemo anketu, vjerojatno građani rekli, a ovi su isto nesposobni kao oni prije, svi su rekli pročistač. Međutim, vjerujte mi, to je bio jaki veliki trud i ja čestitam gradonačelniku, ja moram priznat, kad mi je govorio neke rokovi da će to krenuti, ja s obzirom poučim iskustvom, ako sam govorio, pa nemoj govori dane, nemoj dane, ali evo, vidjeli ste video, radi, čeka se formalno, ovo, ima neka znanstvena procedura, zdravstvena i to sve, i vjerujem da je to okej. Okay. I evo, konačno da će voda biti valjda, evo, 12. mjeseca. Još jedna lijepa vijest sa jučerašnje sjednice, a to je da je grad zapravo kupnjom dionica Luke postao vlasnikom većinskog paketa. E, to bi bila lijepa vijest da se to tako dogodilo. Nažalost, nije. Mi smo iskazali našu namjeru da kupujemo. Međutim, CERP prodaje, ja se nadam da smo mi ti koji to ćemo kupiti. Oni su nam tenderu napisali što bi javni poziv. Mm-hmm. Meni je logika da to kupi grad. Grad je osigurao značajna financijska sredstva. Ovo je jučer, dakle, bio samo iskazivanje interesa za kupnju, ili? Gledajte, da bi, mi moramo raditi sukladno zakonu. Znači, da bi grad Dubrovnik iskazao interes na budućem tenderu ili proceduri koja je propisana, ili recimo kao za Vilu Čingriju direktna priča. Znači, ja sad ne govorim o delu, može biti javni tender, može biti direktno. Mi moramo imati osigurana sredstva unutar proračuna, inače gradonačelnik nema ovlasti razgovara. Ako smo mi osigurali sredstva, recimo do 1 milijun kuna, gradonačelnik svojom odlukom može sam to. A ako ne, u ovom slučaju je evidentno, gradonačelnik je govorio negdje 2.400.000 kuna vrijednosti koje taj proces vrijedi. Još jedanput ćemo mi donositi odluku na gradskom vijeću i potvrditi cijeli taj pravni posao. Znači, ovo je, remo reći ovako, naša želja, intencija, dobar korak naprijed, i ja se duboko nadam da se to dogodi tako kao što ste vi rekli, jer je vrlo važno vladati lukom i ne smijemo zaboraviti, ima u luci još privatnih interesa, odnosno privatnih dioničara, ne mislim na male dioničare, nego pojedinačno velike, pa koji su ostalom bili dionici raznih nekih medijskih priča o nekim aferama, i bilo bi bilo dobro da grad Dubrovnika vlada cjelokupnim portfeljem, tako da Luka bude ono mali dioničari plus grad Dubrovnik je scenarij koji ja priželjkivam. Što je se događa sa Gruškim terminalom? S obzirom sam član upravnog vijeća Lučke uprave, mislim da bi mogao dati kvalitetnu informaciju, a to je da smo mi utvrdili ono što znate, da formalno, iz formalno pravnih razloga nismo mogli nastaviti dalje sa tursko-francuskim konzorcijem. Zakon je tu prilično jasan, ali naš je nekakvi stav koji komuniciramo s gradom da predloženo rješenje urbanističko onoga dijela akvatorija nije dobro. Niz primjedba smo tada davali i mislim da bi prije svega to trebalo pokrenuti, pa nakon toga ići u daljnju proceduru. Nekakva krajnja želja bi bila
Idealno bi bilo kad bi Luka Dubrovnik, odnosno grad Dubrovnik, upravili tim budućim terminalom, jer se sad vidjelo koliko je važno da lučka uprava diše jednako kao grad, da smo tu sinhronizirani. Međutim, treba otvoreno reći da trenutne zakonska rješenja nisu takva da vi možete direktno to dati Luci Dubrovnika, a lučka uprava nije tako zakonsko osmišljena da sama razvija te projekte u ovom trenutku. Razmišljamo o najboljem modelu, jedan je naravno tender, ali naš krajni cilj, ako me pitate kao političara koji mi je krajni cilj po pitanju terminala, onda je to da je grad Dubrovnik značajni, presudni partner faktor u toj budućem terminalu, jer mi moramo osigurati ulaz bez obzira što je luka u državnom nadležnosti. To je. Jeste zadovoljni koalicijom sa gospodinom Željkom Ragužom i Dustrom? Pa vidite da tako lijepo funkcioniramo u gradskom vijeću, kako neću biti zadovoljen. Znači, redovno surađivamo i dobro radimo. Sve što radite je zapravo kampanja za buduće izbore. Mislite li da u opoziciji se ističe netko tko bi mogao ugroziti poziciju HDZ-a? Ili zapravo je vaš koalicijski partner vaš ujedno i najveći konkurent? Mi sve što radimo, radimo da poboljšamo životne uvjete i standard naših sugrađana, da nakon 4 godine se osvrnemo oko sebe i vidimo rezultate. I zato je početo niz projekata. I to je ono što mene osobno veseli. Ja sam najsretniji kad pođem na studentski dom i vidim kako raste, kad nešto što ste radili kroz papire, dobija svoj opseg i oblik. Što se tiče oporbe, ja na ih naravno ne bi komentirao, ne zato što su mi oni nebitni, međutim, svak gradi svoj put. Ono kako smo mi odlučili raditi, to je raditi bez afera, raditi konkretne projekte, da nakon 4 godine se osvrnemo i kažemo našim sugrađanima, napravili smo to, obećali smo to, promijenili smo paradigmu, ovo nije važna samo lova, važan je grad po mjeri čovjeka. Evo imate ovaj projekt koji zajedno su osmislili gradonačelnik i zamjenica Tepšić, Respect the City. Pazite, kad samo pročitate ove svjetske medije, znate, mi smo malo kritični pa kaže što je još jedna foskula, priča ili kako ćemo već to nazva. Međutim, pogledamo samo svjetske medije, ostalo CBS-ov novinar je bio i ovdje na festivalu, i kažu, mijenja se paradigma. E, i to je važno. To je prvi korak, a sad idu akcijske mjere. I nakon 4 godine mi se želimo osvrniti, jer, dragi sugrađani, to smo napravili. Ako imamo dalje vaše povjerenje, spremni smo voditi grad. Eto, to je nekakva priča, a naši konkurenti neka rastu, nek se razvijaju. Uvijek indikativno vidjeti kako neko ko je na kotarskim izborima, onaj, recimo 11 na listi njih dobije 32 glasa u sebe doma, onda izađe i govori u ime građana, naravno ima to pravo, ali malo je smiješno o tome govoriti. Mislite li da je gospodin Andro Vlahušić završio svoju političku karijeru? Ako me pitate što on misli, on sigurno misli da nije. On misli da je napunu snage, međutim, s obzirom da je nakon završetka njegovog mandata čovjek odlučio da bude penzioner, on je umirovljenik danas, ima 10.422 kuna povlaštene saborske penzije umjesto da liječi naše sugrađane u bolnici, što bi mu ostalo bila nekakva i moralna dužnost za nekoga ko se želi baviti javnim poslom. Mislim da će građani vrlo jasno pokazati da su te način razmišljanja, ta politička opcija ostali za nas. Ta politička opcija, sigurno ste i vi čuli kako postoje glasine da bi preuzeo SDP. Pa gledajte, koga će SDP izabrati ili ko će biti, svakakve glase ne mogu biti. Ono što je sigurno, on sigurno neće ući u HDZ. Kako gledate na to da zapravo još uvijek svi ti sudski postupci miruju? Nažalost, jedan od problema Hrvatske još u ovome tranziciji koja, nažalost, naše društvo nije završena je sud. Neshvatljivo je da postupci traju toliko dugo, neshvatljivo je da vas jedan dan može boli srce, a sutri dan igrate nogomet, malo karikiram, ali takve se stvari nažalost događaju. Međutim, nije dobro da političari, niti ja kao jedan od njih, komentiramo procese. Jer stvaramo nepovjerenje dodatno u sustav kojim ljudi po svim anketama i nemaju povjerenje. I ja sam osobno nezadovoljan činjenicom i mislim da su i sami okrivljenici nezadovoljni koliko to traje. Rekao mi neki dan jedan odvjetnik u Hrvatskoj, nije problem osuda.
nego je proces, jer je proces kazna, jer vam traje po par godina. Sve što HDZ nešto ne napravi po tom pitanju, pa vi vladate? Pa gledajte, mi istina kao stranka vladamo, ali odluke se naravno donose i u Hrvatskom saboru i ministarstvu pravosuđa, međutim uvijek treba voditi računa da je treći stup vlasti u Hrvatskoj sudstvo i da je ono neovisno. U onome trenutku kad bi resorni ministar krenio značajnije prčkati ili utjecati na sudstvo, vjerujte mi, diglo bi se pola Europe. Je li vi mislite da u Hrvatskoj itko vjeruje da je zapravo sudstvo neovisno? Politika daje zakonodavni okvir. Gledajte, ako pitate je li neko vjeruje Europi, onda prilikom ulaska u Europsku uniju mi smo dobili screening da imamo neovisno pravosuđe. To je ovako prva vanjska evaluacija koja je, možemo reći, statistički precizna. Ako me pitate o dojmu, pa naravno ako izgubite neku parnicu protiv nekoga, odmah ne valja. Ja vjerujem da je općeniti dojam da sudstvo nije neovisno, ali mislim da sve trebamo raditi da taj dojam mijenjamo, odnosno da sudstvo zaista bude apsolutno neovisno. Ako me pitate jesam ja ikada kao političar ili kao predsjednik gradskog vijeća nazvao sud, intervenirao za bilo što ili bilo koga, onda ću vam reći nikad nikoga. Postoje neke granice u kojim ne idete. Znači, vrlo važno je te stvari normalno komunicirati. HDZ nekako se baš čvrsto ukorijenio, vidimo i po anketama na razini države, ali ima ona jedna zgodna doskočica, recimo da HDZ ima najveću opoziciju unutar samoga sebe. Pa se tu zapravo govori o neke dvije struje, jednu koja vodi predsjednica koja je malo desnija i gospodin Plenković. Kako diše dubrovački HDZ u odnosu na to? Pa ja vam moram priznati da ja te struje ne osjećam. Ako pitate kako diše dubrovački HDZ, onda sva stranačka tijela vrlo jasno prvo podržavaju našeg predsjednika, to je gospa Franković, koji je i naš gradonačelnik, a onda vrlo jasno i predsjednika stranke Andreja Plenkovića, i tu nema dileme. Naravno, poštujemo i predsjednicu, nikakve te neke, nazovem tako, podjele u kojim se pišu u medijima, koje mi ne osjećamo na terenu. Mislim, upravo zbog slabosti oporbe, koje je, evo, s ovim Bernardićem je to sad došlo nekakvih 15%, i onda nekako fokus javnosti kad imate oporbu koja je, mogu reći, pomalo i smiješna i populistička, onda se okrene fokus na HDZ pa se traže te neke podjele. Ja te podjele u životu na terenu, a pogotovo u komunikaciji s hrvatskom vladom, apsolutno ne vidim. Prošli put je gospođa Olga Morati rekla zapravo da vam zavidi. Jeste vi poslušali zbog čega? Jesam. Čini se da jučer vam nije baš bilo ugodno biti predsjednikom gradskog vijeća. Držite li to zapravo prvim neuspjehom vladajuće većine u gradskom vijeću u odnosu na tu točku i u odnosu na oporbu? Pa ne, pa to sam vam rekao. Mi imamo ruke, možemo izglasati sve što želimo. I ne može biti neuspjeh ako predlagate točke povuče, da to može biti moj neuspjeh. Međutim, ono što je jučerašnja rasprava pokazala, dio vijećnika uporno vikao iz klupe, nešto dobaciva, ne na toj samo točki, nego tijekom cijelog dana. To često zna biti neukusno. Ja sam puno puta pokazivao pločice, dignite se, javite se. Tako da bi bilo zgodno, sazrelo je vrijeme da se poslovnik koji smo naslijedili promijeni. Ne na način da ja budem, u jednom trenutku sam to i rekao, dežurni policajac, nego da neke stvari malo jasnije definiram po konačnici i ta vječnička pitanja. Vi ste vidjeli jučer, upravo radi želje da potaknemo raspravu po drugim točkama, da klub Hrvatske demokratske zajednice nije postavio pitanja gradonačelniku. Mi smo imali pripremne, kolege su imali pripremna pitanja, nisu bili sretni činjenicom da smo tu odluku donijeli na klubu, to je naš predsjednik kluba, gospod Blaž Pezo, predložio. Htjeli smo potaknuti raspravu i drugima ukažemo je li potrebno svaki put, svaki mjesec, 2,5 sata sjednice potrošiti na pitanja, i evo, mi smo dali primjerom. Znači, mijenjat će se i poslovnik, vjerujem da će odbor kojem je na čelu dr. Bekić i zajedno. Ono što je vrlo važno, ja bih težio tome da te pravila koja ćemo mijenjati dogovorimo maksimalnim konsenzusom. Ne da to bude mehanizam vladajući da smane prava oporbe. Jer ja znam kako je biti oporbeni vijećnik i nikad sebi ne bi dozvolio da to. I vi ste vidjeli, mi smo često imali politička neslaganja sam imao osobno sa članovima oporbe, razna različita mišljenja, ali nitko od njih do današnjeg dana, uključujući jučerašnju sjednicu, mi nije prigovorio da kao predsjednik gradskog vijeća nisam poštivao poslovnik, da se prema svima nisam jednako ponašao ili da sam zlopotrebio ovlast predsjednika gradskog vijeća.
i mislim da mi je to najveće priznanje za moj dosadašnji rad, a ja vam inače volim akciju i meni osobno jučer biste neki bio težak dan, ja sam jučer uživao na sjednici gradskog vijeća, meni vam je osobno najgore dođem i zaspat kada ono sve ide kalmano. Sjećam se predizborne kampanje i zapravo nekih ideja o mijenjanju GUP-a upravo zbog tog ograničavanja gradnje novom užem gradskom području. Sad će nam niknut dolje na Batali 106 stanova. Evo, gospodin Konjuh će sigurno neće odustati od investiranja u stanove i zgrade na Gorici Svetoga Vlaha. Dokad? Imate li vi uopće sad, onda kao oporba niste mogli doći i imati sve materijale i planove prostorne i tako, koliko zapravo uopće tih stambenih jedinica mi uopće možemo još očekivati na području grada? Ja bih se sudio reći da jedna od najgorih odluka koja je donesena u kontinuitetu grada Dubrovnika u 90. namo, GUP grada Dubrovnika u razdoblju 2005. godine, jer je tad dosta tih zona pregrađeno. Vrlo teško i pravno vrlo upitno je sad vama koji ste recimo dobili neku građevinsku zonu, tu zonu ukinuti bez objektivnih obeštećenja. I vjerujem da gradonačelnik, o tome nismo razgovarali, čovječ moj mišljenje, zašto mi nismo krenuli izmjenu GUP-a? Najveći dio zahtjeva vam dođe upravo za prenamjene zelenog pojasa i tu ostavljaju srno sumnje da ste vi možda znali mene ili nekoga da ste nešto ko svoje pravo stvarili. I vjerujem da je to razlog zašto se nismo išli u izmjene GUP-a, upravo da bi spriječili ovakve glupe priče koje su i jučer kružilo u gradskom vijeću. I to je razlog. A druga stvar, ono što mi želimo razvijati, a to smo strateški pokazali mostom koji gradimo za Pobrežje, ne da napravimo Pobrežju sadašnji par kuća ili osvojniku cestu, i njima je to značajno, to radimo i radi njih, ali želimo širi grad na zapad. Jer smo svjesni da mladi čovjek u gradu Dubrovniku, ako mu čača imati nisu dohranili stan, i ako nemaju krcat apartmana ili nekakvi biznis, ne može živjeti u gradu i ne može stati. Moji prijatelji, nažalost, ili kupe u Mokošcu jedva na kredit, ili stoji u roditelja. I zato je ovaj model dubrovačke stanogradnje, mm-hmm. i zato želimo izgraditi preko 100 stanova za njih. I, a znate ko najbolje vodi te projekte? Naša zamjenica gradonačelnika, kako smo govorili, koja zna kako se radi, kako se projektira, koliko košta, koja je procedura. Pa ne čekajte valjda od mene da ja sve to znam. Evo, ja sam silom prilika puno toga naučio sa građevinom i od europskih fondovima, edukacije i sve. Ali ja sam uvijek pristaša da biramo najbolje. I samo za kraj, što držite zapravo najvećim uspjehom ove nove gradske vlasti i HDZ-a otkad upravlja zapravo gradom i po čemu građani trebaju vidjeti da se radi drukčije od ovoga prije? Pa prvi korak je recimo smanjivanje javnih površina i eksploatacije unutar grada. Ja bih nazvao to svojim respect the city. Promijenili smo paradigmu promišljanja. Stolovi su se radili, skmačivali su se, vi niste imali niti jednu jedinu aferu, nije se nitkome pogodovalo. Vi znate koliko bi ugostitelji, koliko ugostitelji želi da ima jedan stol više, jedan stočić više, sve to. Recimo, to je jedna priča. Druga priča je jasna orijentacija na strateške projekte. Pročistač, bez obzira što je započet nekad davno, 90% će biti napravljeno u ovome mandatu. Ali ne govorimo samo o njemu. Govorimo o vrtiću na dogradnji, govorimo o školi Montovjerni, govorimo od 80 milijuna kuna europskih sredstava koji su konačno otkriveni, govorimo o budućoj viziji širenja grada na zapad, znači sa mostom doktora Franja Tuđmana cestom koju sam sam spomenuo, okretanje prema mladim obiteljima. Sve su to započeti projekti koji će svoj rezultat dati u narednom razdoblju. Ja se uvijek vraćam na studentski dom koji je meni osobno, vjerojatno će biti životni projekt. To je primjer kako se radi. Strpljivo i kontinuirano. Ne možete niti jedan projekt napraviti u noći. 2012. godine primjerice mi smo imali građevinsku dozvolu, 2014. potpisali ugovor, evo sad se gradi. Danas svi naši sugrađani svaki dan online na studentski centar HR mogu pogledat kako studentski dom se gradi. Evo, kad sam već da vas upotrebim vašu emisiju, zahvalio bi se susjedima. Diskomodali smo ih u Čokolinu i Petu, novo ljeto. Morali smo, to mi je žao, ali svima im hvala na strpljenju, a posebno 100% invalidu Domovinskog rata, gospodinu Devčiću
i njegovoj supruzi, jer smo njima stvarno ušli ispod kuće i svima još jedan put veliko hvala. I samo za kraj da se spomenemo i toga, hoteli Maestral su dobili novoga vlasnika. Jeste li zapravo kao visoko pozicionirani M stranački čovjek u gradu, M po svojoj funkciji, ostvarili kakve kontakte? Znate li zapravo što će sa tim hotelima se dogoditi? Budući da je, nažalost, i meni malo i neshvatljivo, u natječaju bila bitna samo cijena i iznos. Pa ja moram priznat, ja osobno nisam imao nikakve kontakte, niti taj postupak bilo kako se tiče u formalno-pravnom smislu grada Dubrovnika. Naravno da je uvijek gradska administracija izuzetno bitno što se dogodi s tim hotelima, osim što tamo rade naši ljudi, to je atraktivan gradski prostor, nisam imao nikakve kontakte. Meni je osobno jako žao i krivo što je cijena jedina bila, a više nije bilo obveze ulaganja. Ali ono što mogu reći s pozicije grada ili s pozicije gradskog predsjednika gradskog vijeća, nikakve prenamjene zemljišta, nikakve stambene izgradnje, apartmanizacije, da, to je jako bitno dok je ova reći. Gradska administracija da. Se neće dogoditi. Isto kao što se to neće dogoditi na Peci. Znači, tu su stvari vrlo jasne. I sad, kad nas prozivaju za ovaj pogodovanje za nekih 700 kvadrata okraja, pa zar zaista mislite da mi ili ja osobno, rekste da sam ja nešto guro, da se tako priča? Tako. Mi ne bi napravili izmjenu nekakvog plana i ono ako nam je od toga, ako smo od love uzeli ozbiljnu lovu, nego ćemo gurati 700 kvadrata okrajka. Mislim, pazite koja je to logika i pokušaj zamjena teza stvaranja afere. Ne samo 700 kvadrata, jučer smo čuli, zbilja je bila duga iscrpna rasprava, svatko je mogao stvoriti svoje zaključke i to 703 nije samo 703 kad se pripoji svemu ovome drugome, to je vrijednost puno veća za investitora i slično. Da, naravno, naravno da je veća vrijednost. Ali nas u svakom slučaju jako veseli ovo što ste rekli da i petka neće biti narušena izgradnjom. Apsolutno, dok je ova gradska administracija, sigurno neće doći takav prijedlog na gradsko vijeće grada Dubrovnika i ova promjena. Ja bih osobno volio da u tom natječaju bila obveza ulaganja strukturirana po godinama, kako bi mi konačno u tom dijelu grada dobili hotele dostojne grada Dubrovnika, hotele 4-5 zvjezdica zavisno o financijskom planu i dinamici što oni žele napraviti. Nažalost, ministarstvo je procijenilo da u ovom trenutku nima cijena očito i pare koje treba dobiti državni proračun su glavne, jer logika ekonomska je vrlo jasna. Ako imate obvezu ulaganja, logično rećete ulazni parametar će vam biti niži. Ako nemate obvezu ulaganja, punit ćete viću cijenu. S pozicije prodavatelja, da vi prodavate svoju kuću, u konačnici bi vam bilo sve jedno, ali država se ne smije tako ponašati. Država mora voditi računa o lokalnoj zajednici i u interesima lokalne zajednice. U svakom slučaju tamo moraju ostati hoteli. Po GUP-u da. Ali mi tamo imamo i neizgrađenog građevinskog zemljišta. Sve je to, koliko sam ja informiran od našeg ureda za prostorno planiranje, u zoni turističkoj. I tamo nema apartmana, nema stanova. Da bi se na tom što vi kažete građevinskoj zoni drugoj, koja je neosporno građevinska, moglo graditi nešto osim proširenja hotela, sadržaja hotelskih, vi morate promijeniti prostorno-plansku dokumentaciju. I to dok sam ja predsjednik gradskog vijeća se sigurno neće dogoditi, jer je to stav gradonačelnika. Znači, mi smo sinkronizirani u strateškim stvarima u gradu Dubrovniku, postoji jasno suglasje. I moram za kraj još zbilja pitati. Golf na Srđu. Ne tako davno gradonačelnik je rekao da od te gradnje neće biti ništa. Na temelju čega? Je li vam nešto poznato? Pa ja vjerujem, ne mogu naravno interpretirati što je omislio u trenutku. Ja pretpostavljam da je to rekao na osnovu njegovog osjećaja koji ima, ali recimo ako mene pitate ima li nešto, isto mislim od toga nema ništa. Oni su krenuli neku tužbu protiv Republike Hrvatske, oni meni ne izgledaju kao ozbiljni investitori. Ja osobno, a to sam više puta govorio, nisam bio pretjerano sklon dijelovima toga projekta. Meni nikad sportski sadržaj i golf nisu bili upitni. Međutim, to sam čak i izjavljivo, pa mogu i ponoviti da je za mene projekt golfa na Srđu, odnosno golf, ja smokvini za apartmanizaciju Srđa, ali ono što je važno reći, mi nismo po pitanju toga
nažalost, u konačnici ni stranka u postupku. Mi smo sve odluke smo naslijedili i mijenja takve odluke u trenucima kad imamo tužbu, i to međunarodnu tužbu, bi bilo mm-hmm. zaista neodgovorno u trenucima kad u Republici Hrvatskoj visi tužba od 500 milijuna eura. Bez obzira na moje stavove, tu vam se morate razlikovati ozbiljnog političara, nekoga ko promišlja dugoročno ili populistu. Najlakše bi sad bilo bubat po tome kao po praznoj vreći i skuplja poene. Ali niste u poziciji kad donosite odluke da se tako ponašate. Puno hvala na ovom razgovoru. Hvala i vama. Poštovani gledatelji, hvala što ste bili s nama. Naš današnji gost je bio gospodin Marko Potrebica, potpredsjednik Dubrovačkog HDZ-a i ujedno predsjednik Gradskog vijeća. Mislim da smo popričali o poprilično vrućim temama. Do nekog sljedećeg susreta, srdačno vas pozdravljam.